Ekskluzivni ugovor zvuči kao da se odnosi na ekskluzivne nekretnine. Da, to svi miješaju. Da, onako zvuči tako, međutim riječ je o nešto ekskluzivnijoj usluzi za klijenta, što znači da mu se više posvećuješ. Ako educirate prodavatelji kad vide šta se dešava na tržištu, mislim da tu se svijest jako promijenila. Barem što se tiče Pule, ljudi su počeli vidjeti razliku, da ih si niko ne zove, da je godinu dana nekretnina na oglasima, da nema nikakav feedback. To nije samo poslikat, stavit na njuškalu i čekat. To može i vlasnik. Da, to neki isto rade pod isključivim posredovanje, to može i sam vlasnik napraviti. A posao agencije je da prati sve oglase i sve upite koji dolaze za tu nekretninu i da da izvještaj prodavatelju. Gledaj, na primjer, sve zajedno imamo 300-400 tisuća pregleda. To je jako puno ljudi je zvalo, ali niko nije iskazao interes. Tad znamo da tržište nije reagiralo na cijenu. Ajmo vidjeti što možemo još od marketinga napraviti. Dok nisam 100% marketinga iskoristio, ja ne znam da li je neko spreman platiti tu cijenu.